Dobar dan i poštovanje, dragi prijatelji i pratitelji portala i tiskanog izdanja sportskih novosti. Počinje još jedan sportkast, posljednji prije ljetne stanke, kako drugačije ga obilježiti nego partijom Hrvatske nogometne reprezentacije u finalu Lige Nacija protiv Španjolske. Evo, nova medalja, novo srebro za vatrene ovoga jutra u gostima uz Roberta Šolu. Robi, dobro jutro i dobar dan zapravo. Dobro jutro i tebi i gledateljima. Je i Srđan Lakić, bivši nogometaš, napadač, nekada vrstni centrafor, a danas u nekim drugim menadžerskim vodama. Danas bi nam dobro došao. Danas bi nam dobro da. došao. Srđane, jutro, dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro. Evo Srđane, za početak, onako jedno klasično uvodno pitanje. Srebro za Vatrne u Ligi Nacija, dobar uspjeh. Kako ste vidjeli finale jučer u Rotterdam. Veliki uspjeh. Neizvijesno, zanimljivo, na kraju ipak nismo uspjeli e, imati tu dodatnu dozu sreće da e, lutriju jedane odlučimo u svoju korist, ali mislim da je to rezultat s kojim stvarno trebamo biti zadovoljni i ponosni. E, Robi, ti si ovako rekao da si razmišljao da ćemo dobiti tu Španjolsku, pa evo na kraju ipak se to da, nije. Da, nažalost, e, promašio sam. Događa se često. Da. da, znaš sam, ali ja sam bio uvjeren da ćemo mi to dobiti. E, E, ne pocijenjujući ni malo Španjolce, ali oni su reprezentacija koja, kako smo rekli, je u nekakvom stvaranju de la Fuente. Ne znam, što to znao srđane, on je nakon svjetskog prvenstva za onaj e, treći mjesec i kvalifikacije pozvao 16 novih igrača u odnosu na Katar. A sad je pozvao opet 10 novih u odnosu na Ožujak. E, I to mi sugerira da nema jasnu viziju, da puno luta, da nije napravio tu nekakvu smjenu i, ili, ili neku novu reprezentaciju koja bi trebala opet vrati Španjolsku tamo gdje, gdje ona realno pripada. A s druge strane, mi smo stvarno e, u, i u najavama, a i ja bih rekao i u utakmici protiv nizozemske pokazali koliko smo opet puni samopouzdanja, koliko smo čvrsti, koliko smo dobri u tom veznom redu i bio sam uvjeren da da će to biti utakmica u kojoj će biti malo šansi, kao što je i bilo. Jer ono, i, i Španjolci i mi volimo, ima taj posjed i volimo nekako sigurnost. I to smo jedni i drugi imali, ali ipak sam bio uvjereniji da ćemo naprijed, napraviti nešto više. Na kraju mi praktički nismo imali Zicer, imali smo nekoliko situacija u kojima je falio taj završni pas ili udarac ili šta već. Španjolci su imali jedan Zicer, Ansufatija i i to je to tako da ono, jedna tuga u, u, u meni stoji jer bio sam uvjeren da ćemo uzeti, ali ovo što Srđan kaže i što svi znamo i dali ću i dečkima kapa mm -hmm. do poda i opet to što su napravili u Rotterdamu je, je još jedna e, velika stvar, još jedan dokaz koliko je Hrvatska dobra, a rekao bih i još jedna poruka svijetu koliko volimo nogomet i koliko su naši navijači vatreni ali i poželjni gosti što je cijela Nizozemska potpisala mm -hmm. nakon što, što smo tamo tri četiri dana bili na ulicama i napravili im dobar promet da, da. u restoranima i kafićima. Svakako, ali ja bih se nadovezao Ja mislim da je e, ta cijela euforija koja se e, stvorila oko reprezentacije, ta neka nova euforija bi je nazvao veliku, un, ili skoro zaslu, e, zasluga reprezentacije i načina koji oni igraju i tog nekog kulta koji se zadnjih godina e, pojačano stvorio gdje se vidi jedna od, ogromna privrženost i nacionalnom dresu i strast koju igrači pokazuju tijekom utakmica, pa i zajedništvo, a na kraju krajeva i njihova kvaliteta. Tako da ta, ta atmosfera uopće nije slučajna, ja bih rekao, i ti rezultati koji jesu stvarno, mislim da su veliki i prije svega ja bih tu naglasio način na koji mi sad igramo protiv te Španjolske. To je bilo prije par godina nezamislivo. Mi smo njima Velikim dijelutak se bili ravnopravni. Čak u nekim trenutcima bolji. Imali su i oni svoje trenutke, ali... Uh, da, na Europskom prvenstvu smo imali 25% posto možda. Sad mislim, je bilo 50-50. Mislim da je to tijen. veliki uspjeh. Mislim da je to veliki uspjeh i da stvarno trebamo biti ponosni. Naravno, uh, u, po, u sportu <laughs> i pobjednik nosi sve, gubitnik uvijek ostane nekako kratak. Ali mislim da smo mi isto e, jedni pobjednici i Lige Nacija i ukupno zadnjih godina na svim tim velikim natjecanjima da na vrhunski način naši igrači prezentiraju Hrvatsku i da trebamo biti ponosni i nastaviti, probati nastaviti dizati je e, Srđane jesu li ti penali lutrija, Evo, vi ste napadač bili i sigurno ste prošli puno toga i u karijeri takvih utakmica neki vole reći da su penali lutrija, neki se pak s time ne slažu, kako je vaše mišljenje? A, ovisi se od situacije do situacije, od psiholoških momenta je tu jako bitan. E, može neko nazvat to lutriju, može to neko nazvat e, e, stanjem, mentalnim momčadi u, u tom trenutku puno je tu faktora ja bih rekao jučer da jednostavno su španjolci u tom momentu bili, bili snalažljiviji spretniji samouvjereniji možda za nijansu od nas i to je prelomilo na njihovu stranu šteta ali u prošlosti smo isto često na penale mi bili pobjednici tako da jednostavno moramo to prihvatiti petković kao jedna figura koja je iskočila protiv nizozemske to je jučer jedan ono antiklimaks, taj promašeni penal kako, kako misli da mu je sad stanje i hoće li to utjecati na neki način na njega i, ili, ili je on jednostavno prejak mentalno da jednostavno može krenuti dalje. Pa ne vjerujem da će sa njega. Mislim, na god je svjestan i nekad se pogodi, nekad se promaši, nije, mm, nije lijepo promašiti važan penal ili neku važnu šansu, ali život ide dalje mislim da mm -hmm. to treba iskoristiti da postane još bolji i da. da i da isto ga nauči, mislim, da ga to boljim igračima. Robi ti penali, ovo isto, znaju biti prekretnica ili odrednica nečije karijere. Ovi učen, vjerojatno neće, neće imati takvu magnitudu, ali... Ma neće to imati, ja mislim, nikakve posljedice. Tuga i, i Petkovićeva i, i Majerova i, i svih igrača je velika. E, ne znam, i, i sinoć, nakon utakmice i jutros, razmišljam što smo to eventualno mogli napraviti da možda ne dođe do penala jel? kako zabiti taj gol i teško, jako teško je pronaći negdje nešto di, di bi mi mogli zamjeriti Daliću ili, ili igračima. Jedino što mi pada na pamet je, ne znam šta ti srđane misliš, je pitanje Perišića. On je zabio 30 golova u reprezentaciji, daleko je najkonstantniji strijelac i posebno u velikim utakmicama najbolji. Igrao je odlično kao bek protiv Nizozemske. Sinač je opet počeo kao bek, i, ali kad smo vidjeli da ne možemo napra napraviti ništa naprijed, nekako, kažem, to mi se provuklo jutros kroz glavu, je li možda trebalo pokušat s dizanjem Perišića. Jer ono, uvodimo ne znam, Vlašića, Vlašić 22 utakmice u nizu nije zabio uh -huh. za reprezentaciju. Uh -huh. jel? Ne znam, uvodimo Petkovića, ok, on je riješio utakmicu prije, ali nekako mi je falilo te brzine i, i, i tog proboja koji imamo s Perišićem, jel? a u konačnici perišić je i sinoć kao bek opet u dvije tri situacije bio u skoku i, i prijetio je i jedini koji je mogao napraviti višak da. na tom boku opet je bio on <clears throat> je li kažem to je nešto eto mm. za, što, za što sam se možda mogao uhvatiti ne vidim ovo drugo ono. pa je ali opet teško, teško je to reći sad nakon utakmice svi smo mi pametni sinam, svima nam je lakše donijeti neki sud, šta je trebalo ili moglo se bolje, ali ja uvijek razmišljam, izbornik je tamo, oni su dosta dana bili skupa, trenirali, ima tri pomoćnika koji su bili vrhunski igrači koji su mogli pomoć donijeti odluku koji je u tom trenutku možda najspremniji za koju poziciju i iz kojeg razloga, tako da po meni teško je to sad reći, sad je li Perišić mogao više donijeti u napadu, sigurno da je, ali Mislim da i ovako smo imali svoje šanse i da smo uz neku inspiraciju možda pojedinca u tom trenutku mogli otići taj dodatni korak i osvojiti. To nije se nažalost dogodilo. Mislim da ovake utakmice proti velikih momčadi moraš imati taj dan i moraš imati i dozu sreće, odnosno možda inspiraciju nekog da individualnom klasom se pojavi u tom trenutku kojih smo trenutaka imali utakmici nekoliko. Tako da ja bi više tu nekako tražio razloge. Šta nam je falilo da eventualno napravimo onu veliku, veliku stvar i odemo još taj koračić dalje da osvojimo, ali kao što sam rekao, ne. mislim da ne, stvarno... Ne, meni je ono što, uh -huh. mi smo... Nemamo znači meni, puno od 46. minute do neke 75. Mi smo stvarno, meni je to bar tako i zalo, bili dobro bolji od njih u tih pola sata ali nismo uspjeli stvoriti šansu za... Da, to je dal, Bilo je to 5, 6, 7 situacija u kojima je falilo nešto, ali nismo uspjeli ući u šansu. šansu. I to je, tu je za mene bilo ono, ušli smo u drugo pol vrijeme odlučni, idemo to dobiti, a nismo ovaj, bili dovoljno... Mi smo obas. kapitalizirali da. tu premoć. Da. da. imali tu fali smo. jedna figura, ta nekakva, ta nekakva, ovaj, killer, golgeter, to to. A to uvijek kad neko zabija gol, nam kažu killer je, mislim, sad Petković je prošlo zabio gol, killer je, sad ne. nije zabio, sad, viš, sad već odjednom nije killer, to tako ne. ide u nogometu. Ali mislim da smo imali, ne znam, isto jako dvije dobre šanse u, u jedno drugo, drugo u prvo Kramarića i Majera gdje su ono milimetri fali da uhvati loptu dobro, gdje je prvi dodir možda mogo malo više biti u jednu stranu pa da ima se čisti šut, ali to su takve nijanse, to su takve sitnice da jednostavno ne može se tu ništa reći treba je ovo bolje ili se trebalo drukčije napraviti nekad se to dogodi da jučešće, to su, to su nežalost, se su situaciju situacije u kojima fali brzi igrač mm -hmm. ono, to je tu, zato sam spomenuo ne znam perišića on je jedini da. koji je provjeren i koji recimo u takvoj situaciji perišić pobjegne Kramarić da. i Majer nisu... A mi smo reprezentacija koji ima tu. druge kvalitete. Ni, nismo, mi kao nacija isto nismo poznati po nekoj genetskoj brzini, nego više kao... Nisam niti bio brz toliko. Nisam bio toliko da. brz, tako da onaj... Pa kad pričamo o europskom levelu, bit brz je ne, ipak level više iznad ovoga što su naši brzi igrači. Tako da mi, mi tu genetiku očito nemamo i takve igrače nemamo, ali zato imamo nešto drugo što oni nemaju, to je ta i kreativnost i individualna kvaliteta i taj momčanski duh što nas je dovelo do, do ovog levela gdje smo sada. Da. E, nismo, probali, nismo probali srđene sa dva o, o, mlada napadača na klupi, e, Dion Beljo i, i Petar Musa. Evo, e, i vi ste u karijeri dobar dio zaslužnog toga za Beljin transfer, kako vidite njegovu budućnost, je li mu se možda mogla dati prilika i hoće li ga sad na Euro 21 poslužiti ono što ga krasi u karijeri? Pa uvijek se može dati prilika, ali trebamo realno sagledati stvari. U, u, onaj, u prvoj utakmici izbornik je dao priliku Petkoviću koji je tu priliku jako dobro iskoristio. Petković je dužo reprezentaciji, igrač koji je i stariji po nekoj Hjerarhiji tu sada mm -hmm. um, iskusniji, a onda uvijek kad su ovako utakmice, o tome će li neko dobit priliku ili neće, ovi se i događaji na terenu. Događaji su bili um, takvi da se ta prilika njemu ovaj put nije ukazala, ali um, vrijeme radi za njega, ja mm -hmm. sam tu totalno miran i siguran sam da će on um, nastaviti ovako kako je krenuo i da će mm -hmm. u budućnosti biti. Važan za hrvatsku reprezentaciju. I igrač koji će tu dosta toga donijeti. E, Belju da, Belju sada čeka u, u 21. Europsko prvenstvo. E, tamo bi trebao biti jedan od nositelja te napadačke igre i napadačke priče. E, jeste zadovoljni tijekom i razvojem njegove karijere? Kako ona do sad ide? Pa da, za sad je, mislim, ovaj korak u Bundesligu i njegove prve utakmice u Bundesligi su stvarno e, jako dobre i to se ne podrazumijeva da neko, neki mlad igrač dođe u, iz HNL-a u Bundesligu i uspije tamo odmah odigrati toliki broj utakmica i biti važan za svoj momčad kao što je on bio. E, duga mu je sezona bila, sad treba isto se koncentrirati i skupiti tu snagu za Euro e, da se tamo napravi maksimum e, Mm. Vidit ćemo. Onaj, u svakom slučaju um, mislim da je napravio dobar prvi korak u, u inozemstvu, ali uvijek ide dalje. Sve dolaze da. novi izazov. Da. Mi smo, Srđan i ja smo pričali prije koliko je to bilo, možda dva mjeseca. Da. Tako nešto. Kad je došao tek, da. Kad je otišao. Da, znači, sa, ne, već je odigrao nešto utakmica. Da. Možda ima i dva i pol, mm. I pričamo o, o Belji i sad sam ja rekao dosta iskreno jel, rekao on nije upitan njegov talent on, on ima on je bio sjaran malo nogometaš kad je znao igrati te zimske turnire sa 190 i nešto centimetara je uredno bio daleko najbolji i vidi se da on zna igrati nogomet zna zabi gol sve zna ali rekao rekao srđane nekako nije mi dovoljno agresivan, nije mi dovoljno karakteran u tim duelima, rekao, to mu fali. I, I onda mi je rekao da, da je i trener e, Augsburga tog mišljenja, da, da rade na tome, da, da, da pričaju uh -huh. i da je dio svjestan svega toga. E, I onda u zadnjih nekoliko kola Bundesliga je stvarno se vidjelo koliko je napredovao. Dakle, on je od onog ajmo reći nekakvog zelenog, pod navodnicima, mm HNL -hmm. igrača, u tih mjesec-dva napravio iskorak da postane ozbiljan Bundesligaški igrač. E sad, to je jedan korak. Da bi došao u reprezentaciji do toga da, da igra, da bude eventualno i prva devetka ili prva zamjena, mora napraviti još jedan. Znači, mora češće zabijat, mora se još više nametnut pokazat taj personaliti, a talent ima. Tako da mm -hmm. ako, ka, ako bude sve u redu, a nema razloga da ne bude. Ja mislim da je Dion za, za jedno dvije godine ozbiljan, ozbiljan centar. Pa ne bi dao neke prognoze, ali stvarno imam veliko povjerenje u njega i ono što sam vidio pa čak i na utakmicama u Vodnje sligi ove godine koje sam imao priliku uživo gledati. Vidim tu onaj jedan veliki i napredak, a i još prostor za dalji napredak. On je tu odlučan, motiviran je, tako da ako Bog da zdravlje posluži, vjerujem da će on nastaviti napredovati kao i do sad i da ćemo imati prilike uživati da. u njegovim utakmicama i u njegovim kvalitetnim anaj, potezima. Pa, sjetite se srđane i vašeg vremena. Znači, vi ste s 23 godine došli u Hertu iz Kamen Ingrada. To, to je bilo, znači, 2006. A, a, ajmo sad reći ovako, tek 2010. deset uslijedio poziv za reprezentaciju prvi put. Znači, neka to nije bilo baš tako da ćemo automatski e, samim odlaskom e, u, u Ligu Petice treba zavrijediti jasno mjesto u, u reprezentaciji. A da, druga vremena su bila. Teško je stvari uspoređivati sada u moje vrijeme imali smo tu i no, niste, niste, puno. Tako, niste tako stariji ovaj. da puno više igrača onaj u ligama petice mm -hmm. koji su igrali važnu ulogu u svojim klubovima i onda za, za vrijedit poziv ipak e, si morao e, dobroga ga, dobro zaslužiti. E, ali svako vrijeme nosi svoje kao što sam rekao i ono što je bitno bitno je za reprezentaciju uvijek igraju najkvalitetniji da da si kvalitetan, si dobar, da donosiš svaki, svaki tjedan kvalitet na teren i onda sigurno da su ti šanse dobre da igraš važnu ulogu u reprezentaciji. je jedno onako već pitanje koje pomalo isto ovaj, sve češće i češće, ova trojka u sredini i Modrić naravno, svi bismo da još ostane. Kako je vaše stajalište? Čovjek ima skoro 39 godina. Pa normalno da je nam on puno znači. Tek dakle, tra 308 napravo. 308? Da. E, eh. nemoj mu davati ne, ne, više. Ne, 30, 308. Evo da. isprike, da. isprike. <laughs> e, pa to nema govora koji važno on ima za, za, za našu reprezentaciju, ali po meni on je igrač koji godinama je tu jako puno dao reprezentaciji i treba se poštivati njegova odluka. i ne, njego Srđan ima 39, pardon. Srđan ima 39. 39, 39 devet on je mlađi dvije godine Tako da vidit ćemo, eto nadamo se da... Ću... mogao si ti još igrat' onda skoro? Ha, nisam mogao ja igrati, samo igra i Ja sam dosta ranije završio, nisam imao tu sreću da me tijelo služilo, da sad toliko dugo igram. Danas imamo priliku onaj, svjedoči da mnogi nogometaši ono, duže igraju, da su se te karijere kao produžile. Lijepo je to vidjeti, tako da, onaj, da, imamo prilike uživati duže i u Luki Modriću, i nekim drugim našim Perišiću, reprezentativcima. Da. Perišiću, tako koji koji su napravili velike karijere koji su nam onaj donijeli puno, puno radosti. E, da, ne samo Modrić, Perišić. E, mislim, ne moramo strahovati kad jednom ti dečki odu, ne moramo biti bit, bit, e, na iglama, što se kaže, za budućnost, jer mi imamo tu stvarno kvalitetnu... Pa ne, gle, ne bi ja to tako... Ne? Gledaj, ne, ne. E, imamo mi mladih, ima ih puno, jel? ima jako dobrih mladih, ali... Luku Modrića Real Madrid ne može zamijeniti. E, jasno, jasno, A kupuju ne. u cijelom svijetu koga da. god hoće. I on, on je nezamjenjiv i kao što je, ne znam, Real bio i sezonu dvije u knockdownu nakon odlaska Ronalda ili Barcelona nakon odlaska Mesija mislim da će i Hrvatska... Trebaće malo vremena. Trebaće vremena, jednostavno to je... Mislim, što pričam, on je 7-8 godina u nizu. Za mene daleko najbolji vezi na svijetu. I dam. utjecaj koji on ima na igru je još jednako veliko koliko je njegova igra, ako ne i veći. Pa je autoritet da. koji daje da. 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 da i sigurnost drugim igračima. A kod Perišića, opet pričamo o toj brzini, e, mi, izuzev Rebića koji je napustio reprezentaciju na način na koji je, ali i taj Rebić, kad pogledamo karijere, ne može ni blizu Perišića, uh -huh. ni blizu, jel? U, u broju nekakvih kontinuiranih utakmica, vani golova, u broju golova za reprezentaciju i sve drugo, tu je Perišić stvarno jedna nevjerojatna konstanta i, i neupitna klasa. Uh -huh. I sad gledam, mi na bokovima koristimo sinoć Pašalića koji nije nikad bio, niti će ikad biti krilni igrač, ali nemamo rješenje za tu stranu. Pa koristimo i Vanušeca koji je u Dinamo imao sjajno proljeće, ali ne znam, pitat ćemo Srđana kako, kako on gleda na njega, ali ono, ono što znamo, on je do 24. godina odgajan kao vezni igrač osmica, desetka, šta već, on nije krilni igrač. On u HNL-u, koji je ipak bitno sporija liga, radi razliku kao krilo, ali nije krilo. Prva rezerva nam je Vlašić, rekao sam 22 utakmice u nizu, nije zabio gol za reprezentaciju, a ako se sjetimo Vlašićevih prvih utakmica za vatrene, on je zabio pet golova u deset utakmica kao prednji vezni. I Vlašić cijelu karijeru gdje god igrao i, i sad u konačnici u Torinu, e, on je daleko najbolje partije pružao kao vezni igrač, istureniji vezni a, ili desetka kako god to nazvali. Skrila ima jako malo golova u karijeri. Mm -hmm. Dakle, e, nama su prva tri krila uz Perišića m, igrači koji uopće nisu krilo i to to je ozbiljan problem koji, koji nas čeka jel? jer i perišić ima jako puno godina neće ni on vječno realno je euro moramo, i to je to moramo. a ne može dalić uh, izmisliti krilo dakle moramo, moramo nešto ja mislim i, i u našim školama ili ne znam gdje promijeniti jer ne možeš igrati nogomet pravi nogomet i koliko god mi je bili senzacionalni ali to nije realno. To je zahvaljujući genijalnosti, ja bih rekao, ipak prije svega Luke Modrića, a onda i Kove Broza i, i tog cijelog karaktera i, i svega, ali i to ima svoj vijek trajanja. Ja mislim tu, evo malo već unazad pet godina, malo više od kad je Dalić tu, da se isto njegova uloga u reprezentaciji možda malo pocijenjuje. Jer ovo što je on napravio, Mislim da je prepoznao da mi pr prije svega moramo biti jedan veliki tim i jedan veliki mobičarski duh moramo imati ako bi htjeli parirati najvećima. I mislim da je to u ovih pet godina stvarno postigao s reprezentacijom. E, debelo iznad svih. Debelo pravi. iznad svih da. i upravo tu mislim leži ključ zašto jedan Pašalić igra poziciju možda što mu nije, skroz prirodna, Vlašić, svi su oni spremni žrtova se za, Ali za nemamo bolji. To je problem. To je... A to sam je... htio reći, složit će se 99% ljudi da 17-18 igrača najboljih koji je tamo su 17-18 naših najboljih igrača i oni su zasluženo tamo. I sad uvijek se gleda iz toga napraviti najbolji momčad koja može na terenu odgovoriti zahtjevima koji su za tu utakmicu potrebni. Tako da s te strane, Mislim da je to Dalić dobro napravio da je unazad ovih godina pokazao velike liderske sposobnosti gdje je prepoznao šta je bitno i pomoćnike Sjuzo koji, su, koji imaju autoritet, koji su bili vrhunski igrači koji mu mogu u tome pomoći i da s te strane radi, radi dobar posao, zato ima uspjeh. A i ti igrači su se davali za reprezentaciju Tako maksimalno. Je, tu, ne, ne, nije, da, tu, tu, tu je pomeni ne, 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 ključ našeg uspjeha ne, veliki, da, ali, a sad je li taktika, da. ne znam, ili krilo ili ovo, mislim da je to manje bitno, već da nas nosi ta, to zajedništvo i to djelovanje na terenu gdje u toj utakmici svaki igrač da svoj maksimum, sad normalno. Ako Perišić igra lijevog beka, normalno da njemu neke stvari kao nekom drugom lijevom beku nedostaje jer ne igra cijelo kar beka, ali zato da nešto Posebno što, drugi što, tako, ima, što ima, što je njegova ekstra e, kvaliteta. Ne, ima taj pragmatizam, da. naš. Ne možemo uvijek, graći odgovore zahtjev u svake utakmice, pobjede. Ne možemo sve biti savršeni. Ne, ne, to nije ne, sporno. Ne, ne. Znaš, da, mislim, mi smo drugi na svijetu, treći na svijetu, ne. finalisti, Liga da, da, Nacija, sve to. A nemamo boljih. Nemamo, odmah sam rekao, mi nemamo rješenja, ali Mislim, ne, ne smijemo bježati od, od onog što je. Kad se Luka oprosti, ili to sad, ili nakon eura. Kad se Perišić oprosti, vjerojatno nakon eura. To su dva udarca u kojima mi gubimo e, igrača či, čiju vrijednost ne možemo ni procijeniti kao što je Luka Modrić. I gubimo Ivana Perišića mm -hmm. kao našeg daleko najboljeg, najučikovitijeg strijelca. Nakon Davora Šukera, posebno znači, na velikim natjecanjima je i nadmašio i Šukera i sve i u golovima i asistencijama i u tom što nam on sa svojim načinom igre ipak donosi nešto što nam fali. I sad kad izgubimo takva dva, ono, mislim moramo biti realni, Dalić da radi čudesan posao ali nije, nije mađioničar ili nije... Pa dobro, na perišća ali... se uvijek moglo osloniti, to je najveća kvaliteta, da, što da. znaš da, da će uvijek biti na svojoj razini ili preko toga. Dakle, I da. nadamo se da će neko, kad on jednog dana ode, tu poziciju moći nadomjestiti i da ćemo će od... naći da će to... izračit. Ja, uvijek je, izađu zna, novi igrači, uvijek da. misliš, ja znam i u klubovima kroz karijeru, i ovaj kad ode ovaj, šta ćemo onda, onda izraste neko na koga se nikad nije mislilo da, da će biti taj i e, možda bude još bolji nego ovaj prije. Tako da, onaj, vratio bi se isto tu na ono svjetsko prvenstvo gdje smo ono masovno pričali kako nemamo napadača, kako nam samo napadač fali. Ja se ne bi složio s time, mislim i da u na svjetskom prvenstvu naši napadači Petković, Ilivaja i Budimir, ja mislim, Budim. se ne varam da su bili. E, su igrali dobro svoje uloge, ali mi imamo vrhunske vezne igrače, imamo svjetske klase ekipe ekipi, onda normalno da je fokus veći na ovim igračima što su ono vrhunski u vrhunskim klubovima i onda da Kažemo, gledaj, pa nije nam napadač najbolji na svijetu, ok, ali to su jako dobri igrači koji su isto odradili svoje uloge. Tako da se ne bi složio sad da mi neku poziciju ili nemamo ili da nam fali, jednostavno to je momčadski sport, svaka momčad ima svoje snage. Mi smo najjači u vezi i to je ok. Spominje se i ta Dalićeva uloga, Dalić je nekoliko puta, nećemo reći, nije nikad ne javio ali ono, ako ostanem, ako ostanem nakon svjetskog, ako ostanem nakon eura, e, naravno sve ima svoj početak i kraj, misliš li ti Robi da će, da li će ostati? do x vremena ili će i on u jednom... Pa, ja sam uvjeren da će Dalić još duže vrijeme biti izbornik, a Dalić je previše iskusan i zna kako idu stvari, zato on stavlja ogradu, jer e, kad, kad reprezentacija loše odigra veliko natjecanje onda je uvijek rasprava i da li će toga svjestan. Znači ne znam, Luis Enrique je sa Španjolskom ušao u finale Europskog prvenstva, činilo se da je to jedna velika priča na Svjetskom prvenstvu to nije izlalo dobro. Španjolska promijeni izbornika, tako da da li zbog toga stave ogradu, ali mislim da nije, da mu je fokus isključivo na Hrvatsku i, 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 da ovaj, nastavi s ovakvim rezultatima koje ima. Naravno, ono, moramo uvijek biti realni. E, ovo što smo napravili na dva svjetska i sad u Ligi Nacija je, je nevjerojatno i realno je iznad kvaliteta ove reprezentacije. Pojedinačne kad ju gledamo. E sad, to što smo izvukli i što izvlačimo, to je stvarno jedno svjetsko čudo koje, u kojem se u konačnici i cijeli nogometni svijet na taj način divi. Jel? Jer to je nemoguće da, da 5-6 godina kontinuirano imamo takve dosege. Jel? Kao jedna mala mala zemlja hmm. i ipak mala nogometna zemlja imamo rezultate kakve kroz povijest je imalo samo ne znam 6-7 velikih reprezentacija, tu pričamo o Brazilu, Argentini, Njemačkoj, Francuskoj, e, Nizozemskoj i ne zna, sam rekao Španjolskoj i to je to Uva. gotovo. I sad u to društvo ulazi i ovo što rade naši u, u zadnjih 5-6 godina. Uh -huh. Svakako. Ne. E, pola sata smo od našeg druženja prošli, ja bi samo doveli smo nekad proslavnog napadača u H&L okvirima, da se malo bacimo i na to. Srđane, evo ja vas pamtim kao djete iz, iz Kamen Ingrada, neka, neka druga vremena, već ste sami to rekli. Kako vam je kad se sjetite malo tih vaših, to su bili ipak vaši počeci, ali i tog dijela karijere koji vas je obilježio u Hrvatskoj? Pa, rado se toga sjećam. Nažalost, kratko je trajalo. Ja sam uvijek imao želju vratiti se jednog dana u HNL -u i odigrati još koju godinu. Uvijek sam govorio, HNL mi je puno dao, a ja sam malo dao HNL-u, ali tako je ispalo da sam nešto ranije završio karijeru nego što sam to planirao i nisam imao tu priliku možda još odigrati koju godinu u HNL-u. Bili ste, mislim da, bili ste na, junior Hajduka, pa možda u Hajduku završiti karijeru. Pa eto, nije, nije, nije trebalo biti, ali onaj, mislim da je HNL dosta, dosta napredovo od tog vremena i da idem u dobrom smjeru. i samo se nadam da ćemo tu infrastrukturu uspjeti uh, unaprijediti i da će onda cijeli taj doživljaj biti bolji i da će igračima biti veće zadovoljstvo. Čak, kako u Njemačkoj uh, znamo, svi imaju sve danas, sve vide, sve znaju, ali kad im dođeš i kažeš imam uh, igrača, imam belju, ne znam. Uh, da. I sad vidjeli smo da je trener nevjerojatno stao iza njega. Jel? E, kako oni gledaju na tu razliku ipak u, u pitanju i kvalitete i stila igre između hinela im bude slige jel to ipak u njihovim očima ogromna stepenica ili nije tako ovaj, velika kao što pokazuje slučaj belja pa da. teško je odgovoriti sad na rečenicu na to pitanje ovisi e, veliku ulogu igraju i u utakmice za reprezentaciju gdje opet ti igrači igraju na nekom ajmo reći više europskijem levelu pa se tu dosta gleda Dinamovi igrači imaju. A i dinamovi vrlo. igrači imaju i europske utakmice, tako da to je onda i mjerodavno, a i liga je napredovala još od mog vremena, nije to više tako sporo kao što je bilo. Doduše ne može se ipak uspoređivati sa jednom Bundesligom i sa najboljim ligama Europe. Ali ona je, mislim da, da polako i mi idemo u pravom smjeru i da um, smo. Bliže, ja bih rekao, vrhun s nogomet nego što smo bili prije par godina. Je li nam Bundesliga najbliža po tom nekom mentalitetu, radnim navikama ili smo bliže možda nekoj drugoj? Teško je to reći. Ja, bi naj, ja, ja volim reći ipak je Bundesliga možda prevelik korak. Nekako bih rekao da je prirodni korak bio neka li, međuliga tipa Austrija, mm -hmm. Švicarska, Nizozemska, Belgija koje je igra isto jako dobar nogomet i ali nije opet najveći level kao što je Bundesliga ili recimo, ne znam, Francuska, Španjolska. Dosta su te lige onako. E, pitao sam vas za u budućnost kod mladih. U vašem poslu kojem se danas bavite ste zaduženi za to nekako hrvatsko tržište. Ima tu prosperiteta za, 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 za neke stvari ovaj, nogometnog tipa i mogu se ti igrači i na kraju krajeva je pokazati negdje vani kako su vaša, kakve su vaše zabilješke s terena, što se kaže? Pa, ovisi sve, ja vjerujem da možemo. Mi smo talentirani i narod i uvijek je u povijesti bilo iz ove regije talentiranih igrača koji su uspjeli one, napraviti zapažene i karijere i zapažene, zapažene stvari, tako da sigurno da mi je to izazov radit nešto sad drugo i Ima jedno 30 imena u Da, da, pa to, to. Tako da, onaj... Mislim da će reći. Ali neće. <laughs> Vidit <ćemo laughs> <Pazim. laughs> onaj... Prati se, gleda se... Vidit ćemo, eto, zanima me baš kako će budućnost izgledat. Na, na kraju krajeva ne bavim se samo i ovom regijom, već sad sve više i više i uh, van regije, tako da m, ideja i neke igrače, tako i za... Iz, uh, ih već Liga petice, pomaknu negdje drugo, pa mm -hmm. eto tako malo, da mi ja tu napraviti neke stvari koje će se sutra pokazati kao dobro. Čekaj, reci mi, e, ne znam, evo ajde, uzet ćemo Augsburg. Evo, tamo očito imaš dobre relacije. E, oni imaju nekog igrača koji ima možda 18, 19, 20 godina, nije dovoljno dobar da bi igrao u Augsburgu, je li bi mu možda preporučio da dođe, ne znam, u Osijek? Ili u HNL, nije bitno, u Varaždinu. Pa to mu bio dobar iskorak ako je on spreman na taj. Samo, uh, bitno je tu znati povijest tog igrača da je on igrao u, u drugom sistemu, ne znam, 5-6 godina i koliko je on motiviran. Motivacija u sportu, sve. A ako je on motiviran, ako je spreman na taj korak, pa evo pokazuje, najbolji primjer je Olmo koji je, jedne Barcelone, bio spreman doći u Dinamo. Međutim, nisam siguran da je puno igrača spremno napraviti taj korak jer opet, ti možeš napraviti potez kakav god želiš, ali ako taj igrač to ne vidi kao pravi put i nije spreman dati svoj maksimum, mislim da to neće upaviti. Da, malo je rizik Njemu, da njegovim očima mu izgleda nelogičan, sad ću ja iz Njemačke je, u Hrvatsku. A opet tu mu je puno bolja seniorska pozornica, puno lakše dođe do Slažem se. Jer ipak moramo biti realni i biti bit svjesni da ipak smo mi za jednu Njemačku uh, dosta onako i niža liga i tržište koje nema taj rating kao recimo ne znam te okolne lige koje su ipak Austrija pa i niže lige u Njemačkoj i Švicarska i, tako jer ne znam njemci strašno cijene svoju drugu ligu i to je dosta teška liga dosta jaka liga tako da ono ako trenutno neki igrač nema mjesta u prvoj ligi njemu je najnormalnije otići u drugu ligu to je njemu ono puno atraktivnije nego ne znam u prvu ligu neke druge zemlje otići da, tamo Tako je treća liga profesionalna. Da, da, da Treća da. liga je profesionalna. E, za kraj Srđana je, evo, Euro u Njemačkoj sljedeće godine, to će biti kaos mjesec dana na vječki. Da. A, vrhunski stadioni, kultura navijanja, e, voli se nogomet, veselim se. Mm -hmm. ja verim, Znaš šta, kad dana. je bilo svjetsko prvenstvo 2006. onda je Njemačka bilo u jednoj krizi kao reprezentacija. Mm -hmm. Pa je tu bio jedan veliki projekt izvlačenja koji je na kraju uspio jer jer su onda bili svjetski praci I sad 14. imaju sad I isto, sad, da, sad, sad ne ne je vrlo je, slična da, situacija. Da, da, ali imaju ali problem, baš da. sam bio nedavno sa, sa, mojim bivšim kolegama. Ne igrali smo jednu humanitarnu pa smo se dotakli njemačke reprezentacije. Neki su reprezentacije da što su igrali prije sa mnom pa on imamo s njima kontakt. Um, mislim da su Njemci uh, izgubili malo identitet uvijek su bili poznati. Ono što mi imamo, dakle, to su oni nekad. Tako je, dosta je tih, a, nazovimo ih pod navodnicima stranac, nisu to stranci, to su e, dečki koji su odrasli i rođeni u Njemačkoj, međutim, nemaju taj skroz njemački mentalitet koji ih je godinama krasio, te upornosti, te vjere u pobjedu i, i tog intenziteta i mislim da se tu oni malo traže, da oni jednostavno ne mogu uspostaviti trenutno pravi balans da bi postigli razinu nogometa koju žele i da bi bili na kraju kraja uspješni na ovom najvećem levelu. To je to, dečki, za danas. Hvala lijepa, Robi, hvala puno i srđane, hvala. hvala puno i puno uspjeha jasno u nastavku nogometne karijere na nekim drugim razinama i poljima. Dragi prijatelji sportkasta, do jeseni toliko za ovu polusezonu, isto tako, do gledanja.